Čestitke novom mandataru vlade HNŽ-a. Kad se tiče gospodina Hercega, vi svi znate da je to čovjek koji ima političko iskustvo, respektabilnu biografiju i ja ne sumnjam da neće uspješno obavljati dužnost koja će mu biti povjerena kad bude potvrđivanje na skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona buduće vlade. Nevenko Herceg je, kaže, svjestan odgovornosti pozicije na kojoj se nalazi. Znam da vladu, ne samo ovu, nego i sve vlade županijske, kantonalne i federalnu i vladu BiH, odnosno vijeće ministar, očekuje u istinu težak posao kako i ovu vladu. I neće biti lako i neće rezultati sigurno doći preko noći, ali ja sam svjestan i odgovornosti, odgovorne zadaće, ali isto tako sa optimizmom i evo mogu, kako je predsjednik to kazao, sa nekim dokazanim iskustvom, pozitivnim iskustvom u timskom radu, spreman sam preuzeti ovu odgovornost i ono što želim posebno naglasiti je da želim biti prvi među jednakim u vladi i inicirati u istinu reformske procese i zajedno sa skupštinom od koje očekujem da budemo partneri, da imamo potporu za one smjernice i ciljeve koje ćemo mi predložiti. Nova vlada bi istaknuto je trebala biti usmjerena ka tome da napravi velike iskorake. Koji je cilj? Znači da na onoj našoj službi za zapošljavanje bude što manje ljudi. Svakako da u tom pravcu treba učiniti određene iskorake, izmijeniti određenu regulativu, da trebamo malo ubrzati i modernizirati administraciju. Puno je posla pred nama i puno je obaveza i definitivno mi razgovaramo ne samo o personalnim rješenjima, o raspodjelama određenih dužnosti ministarskih i drugih unutar buduće vlade, nego razgovaramo i drugim potezima, konkretnim potezima koje trebamo napraviti prije svega da bi stabilizirali ovu županiju u financijskom smislu, da bi zaustavili negativne trendove i da bi uistinu stvorili jedno pozitivno ozračje za ozbiljni gospodarski razvoj i napredak ove županije.